U ovoj video lekciji naučit ćemo osnove računanja procenata. Procenti se odnose na traženje jednoga dijela od stotine. Naime, skoro svakodnevno smo u prilici da vidimo razne vrste popusta za mnoge proizvode. Pogledajmo primjer majice koja se na rasprodaji prodaje za 20% jeftinije od regularne cijene. A regularna cijena majice iznosi 40 KM-ova. Postavlja se pitanje koliko iznosi naša ušteda, to jeste koliko je to 20% od 40 km-ova. I koja je to konačna cijena naše majice? Da bismo izračunali ove podatke, potrebno je znati izračunati procente. Najjednostavniji način započinjanja računanja je zapravo da izračunamo koliko 1% od 40 km-ova. Da bismo to uradili, potrebno je podijeliti stvarnu cijenu majice, u našem slučaju 40, sa 100. I vidimo da je iznos 0,4. Prema tome, 1% od 40 km-ova je 40 pfeninga. Budući da je popust od 20%, potrebno je iznos popusta pomnožiti sa 0,40. Kao što vidimo, dobili smo 8 km-ova. Prema tome, 20% od 40 km-ova je 8 km-ova uštede. Prema tome, cijena majice poslije popusta iznosi 32 km. Na ovome primjeru vidjeli smo osnove računanja procenata. U sljedećoj video lekciji vidjet ćemo kako to zapravo Excel računa procente.